Pozdrav, ja sam Ivana iz kluba sinkroniziranog plivanja Primorje Aqua Maris iz Rijeke. Možda me već znate, treniram sinkronizirano plivanje i danas radimo opet mali set vježbi, to jest danas skačemo vijeću. Za današnju vježbu potrebna nam je vijeća. Ja sam uzela konop, što je meni čak najbolja vijeća koja postoji, i tenisice nam trebaju. Pa pripremimo se. Ova vježba najbolja je za zagrijavanje prije nego što krenete raditi pravi trening, jer će zagrijati vaše mišiće i dati im dodatnu snagu za kasnije. Svaki dio skakat ćemo po 1 minutu, što će ukupno trajati, naše zagrijavanje će trajati 5 minuta, pa počnemo s prvom. Prvo skačemo obično na 2 noge. Sad skačemo s jedne na drugu nogu, kao da trčimo. Sad skačemo samo na jednoj nozi. Prvo ćemo desnu. Zatim lijeva. Zatim slijedi malo teža vježba, a to je križ. Skačemo u križ. Mijenjamo ruke. Zatim slijedi najteža vježba danas, najteže preskakivanje, a to preskakivanje ide ovako. Dakle, napravit ćemo par puta običan skok i nakon jedno 3-4 puta ide skok u kojem 2 puta moja vijača proći kroz noge. Znači, 1, 2, 3, 4, 3, 4. I to bi bilo današnje zagrijavanje. Malo se zadišete, kao što vidite nije baš lagano, pogotovo ova satnja sa 2 okretaja. Ali jako je dobro za zagrijavanje i za zagrijavanje mišića koji će vam poslije trebati u vašem treningu. Hvala i bok!